da snimimo još ovdje ovaj country i ovaj kamen. Kuda se čeka, kako, ne, jel tu okolo se ide, okolo, pa na ovaj mostić, preko već uprije sreće. Vidiš ti kako se ovdje ovo sve uljudilo. Da ima izvora, koliko hoćeš, nema, skoro to svaka kuća ima svoju vodu. Evo da pređemo preko ove čuprice sreće. Voda, izvor života. Kulešej, kako ide? Halaka, minelma i kulešej. I sve živo smo stvorili od vode fela juminum, zar ne vjeruju? Kaže Allah Đelešanu. Zar ne shvataju da nema života bez vode? Evo ovdje ima vode. Malo samo da ostane za uspomenu.